Dobar večer vam, dragi naši. Dobro nam došli u još jedno izdanje emisije Puls. Večeras nam je gost, evo dugo se nismo, što se gostovanje u ovoj emisiji tiče, susreli sa našim gradonačelnikom, pa evo na početku još jednog ciklusa u našoj jesensko-zimskoj šemi, vrijeme je da rečemo dobar večer gradonačelniku grada Dubrovnika, Matu Frankoviću. Dobar večer, dobro nam došli. Dobar večer. Kako je? Pa dobro je. Je li bilo slobodno ljeto? Pa nema nikad slobodnih ljeta. Bilo je naravno ni vremena malo i za odmor i ono što se treba u vrijeme kad i vlada je na odmoru, pa onda i gradske službe iskoriste isto to vrijeme za odmor djelatnika, naravno sukladno planu, ali nije to bilo ništa pretjerano. Odmah ćemo s početka ovako u glavu, što bi naš narod rekao. Proračun grada Dubrovnika je oko 600 milijuna kuna. Kažete, nije dosta. Pa nije dosta, da bi bilo dosta da za realizirati sve one projekte koje je nužno potrebno od vodnje do izgradnja škola, vrtića i svega onoga što očekuju ljudi, pa do sportskog sadržaja, odnosno sportske infrastrukture na godišnjoj razini nam treba negdje oko 780 milijuna kuna. Mi evo upravo u ovim trenucima radimo na novom proračunu za 2019. godinu. U njega unosimo sve one projekte koji su realni, koji se mogu ostvariti, ali i novčane iznose za projektnu dokumentaciju, za one projekte koji će se ostvarivati u nekakvim narednim razdobljima. Jasno je da bi nešto čovjek započeo raditi, da prije toga treba cijela hrpa dokumenata i projektne dokumentacije biti spremna kako bi uistinu mogao krenuti u jedan ozbiljan projekt. Zato evo i očekivanja građana su nakon 8 godina nedogađanja bez bilo kakvog kapitalnog projekta da se nešto ipak počne značajnije raditi na području grada i mi uistinu pokušavamo to sve skupa složiti, ali novčanih sredstava stalno nedostaje i mene jako ljuti, moram priznat, vrlo često ono što se ponavlja da je Dubrovnik bogat grad. Nedavno kad sam bio na sastanku u Zagrebu, ponovo se ponavljala ta priča, Dubrovnik bogat grad, lako vama, vi imate novce. Sve je ta jedna mantra o bogatom gradu koja se ponavljala 8 godina za redom uvukla u jednu situaciju gdje svi misle da mi imamo puno novaca i da ne znamo gdje ćemo ih potrošiti. Što je apsolutno neistina. Mi uistinu jesmo bogat grad po proračunskim prihodima, ali su naši proračunski rashodi puno veći, obveze su puno veća i zato ne možemo se nazivati bogatim gradom, jer ponavljam, dok nemamo sve uveden pedagoški standard u naše predškolske ustanove, dok nemamo sve škole u jednosmjenskoj nastavi, dok nemamo 70% riješene kanalizacijske mreže, 20% riješene vodovodne mreže, dok još uvijek pročistač nije u funkciji, sve te projekte zahtijevaju velike novce, dok posljednjih najmanje 35 godina u gradu Dubrovniku nije uložena ozbiljan novac u sportsku infrastrukturu, dakle treba izgraditi trodijelnu sportsku dvoranu, treba obnoviti postojeću sportsku dvoranu, treba izgraditi novi nogometni teren da naša djeca u Gospinom polju nakon svake velike kiše normalno mogu funkcionirati, igrati, trenirati, a ne da moraju tražiti svoju sreću u nekakvom ili u župi ili u nekoj drugoj općini kako bi mogli trenirati. Dakle, sve su to sadržaj koji Dubrovniku uistinu nedostaju zato što se godinama u njih nije ulagalo. Evo, posljednja velika sportska dvorana na području grada Dubrovnika je izgrađena u mandatu gospođe Dubravke Šuice u Mokošici. Od tada do danas nije izgrađena ni jedna jedina. I naravno da onda ljudi se s pravom bune i s pravom prigovaraju jer su njihova očekivanja uistinu velika. A istovremeno, vidite kakve su nam bile ceste, evo i za, do vas doći, sad se može doći normalnim asfaltom, a do prije 20 dana je tu bio onaj ostataka mikroasfalta koji je novac bačen u vjetar. Dakle, sve su to uistinu projekti koje moramo redovno raditi, redovno razvijati i onda kad vi nešto započnete raditi, jedan tako veliki ciklus investicijski, onda novca nedostaje. Evo, nismo, kažete, bogat grad za sve ono što nam treba, ali nedavno ste dobili nakon višemjesečnog istraživanja portala gradonačelnik.hr u konkurenciji velikih gradova, a Dubrovnik je dobio nagradu kao mjesto za najkvalitetniji život.
Pa dakle, ono što je prvo najvažnije istaknuti što se tiče istraživanja koje je proveo Ipsos Puls zajedno sa gradonačelnik HR i sa Hanzo Medijom su bila usmjerena u onom dijelu koji se dogodio, gdje se dogodio jedan veliki napredak u odnosu na nekakvo prijašnje stanje. Tu smo pozitivno ocijenjeni po pitanju implementacije novoga programa Respect the City ili Poštujte grad, gdje se uistinu vidi vidljivo smanjen broj ljudi koji dolaze u povijesnu jezgru i koji borave u povijesnoj jezgri istovremeno. Tu je uistinu se vidi značajan napredak, a ono naravno što možemo reći kao grad Dubrovnik da izdvajamo jedno od najviših iznosa proračunskih sredstava za kulturu. Dakle, drugi smo po tome u Republici Hrvatskoj. Izdvajamo isto značajne novce u obrazovanje. Dakle, u ovoj godini gradimo jednu veliku školu zajedno sa sportskom dvoranom. To je osnovna škola buduća Montovjerna. Gradimo trenutno Palčicu, odnosno nadograđujemo, gradimo aneks zgrade vrijedan 12 milijuna kuna. Gradimo vrtić u Mokošici, započnemo ga za par dana graditi. I na osnovu svih tih elemenata u koji su oni sagledavajući proračun jedne jedinice lokalne samouprave su utvrdili da se uistinu u posljednjih godinu dana napravio veliki iskorak. I zbog toga smo dobili pozitivnu ocjenu uspoređujući nas sa svim ostalim jedinicama lokalne samouprave. Mi uvijek u konačnici možemo biti samokritični koliko god želimo i kritizirati sve, ali uzevši u obzir sve elemente kvalitete života, uistinu sa zadovoljstvom možemo reći da kvaliteta života u gradu Dubrovniku je iznad i bolja od kvalitete života u nekim drugim sredinama u Republici Hrvatskoj. Da je to s obzirom na proračunska sredstva koje je grad Dubrovnik imao u prošlim razdobljima zadovoljavajuće, nije. Dakle, moglo se napraviti puno više, nije, zašto nije, evo, to treba pitati neke druge, a ne mene. Međutim, mislim da je to jedan dobar smjer i da su i ljudi i naši sugrađani prepoznali da uistinu idemo u dobrom smjeru, jer ponavljam, anketa koja je radila, provodio je Ipsos Puls i anketirani su bili građani grada Dubrovnika. Kako komentirate kad govorimo o anketiranju ili određenim portalima, stranicama i svemu što je dostupno danas u tom online medijima? Nedavno je osvanuo i portal ili stranica, da tako kaže, naziva Ocijeni me. Pa je tu gradska uprava, u biti svi korisnici interneta imaju mogućnost glasati za svakoga od vas koji radite u gradu Dubrovniku. Pa ja u startu moram reći da nemam ništa protiv. Da se glasa o tome kako i na koji način zaposlenici grada Dubrovnika izvršavaju svoje zadaće. Obzirom da su njihova imena tamo javno objavljena, imenom i prezimenom, da se radi o zaposlenicima koji jesu zaposlenici grada Dubrovnika, rade u jednom uslužnom dijelu služeći svojim građanima, normalno bi bilo zaočekivati da isti ti ljudi koji tamo ocjenjuju da to rade imenom i prezimenom i svojim OIB-om i na taj način svoju ocjenu pretvore u vjerodostojno. Naime, što se sada događa? Događa se da se pod raznim lažnim imenima, nicknameovima i slično ljudi komentiraju, ocjenjuju negativno samo zato što se netko nekome sviđa ili je netko pripadnik jedne stranke ili je netko pripadnik neke druge stranke, pa se onda na taj način to sve skupa prepucava i omalovažava jedan projekt koji je možda u startu uistinu bio zamišljen pozitivno. Meni je sumnju najviše na navedeni projekt izazvala činjenica da vidimo da je putem svog Facebook profila bivši gradonačelnik grada Dubrovnika jedan od prvih ljudi koji je promovirao navedeni portal i prenio ga kao nešto dobro i korisno. Isti taj bivši gradonačelnik grada Dubrovnika za vrijeme svojih 8 godina nije imao jasni sustav kontrole dolaska na posao, nije imao jasni sustav kontrole odlaska na posao, nije imao jasni sustav kontrole kada, gdje i što rade zaposlenici za vrijeme radnog vremena. Sustav kompjuterskih grada Dubrovnika je bio potpuno zastario, dakle, ništa nije uveo kako bi prepoznao u gradu Dubrovniku vrijedne ljude i aktivne ljude u odnosu na one koji su možda malo manje vrijedni ili na one koji samo dođu na posao, a postojali su oni koji nisu niti dolazili na posao na vrijeme. Ja vam danas mogu jamčiti da svaki zaposlenik grada Dubrovnika dolazi na vrijeme na posao,
odlazi vrijeme, na vrijeme s posla. Mi to jasno kontroliramo, jasno pratimo, a istovremeno tijekom implementacije sustava, kompjuterskog sustava na kojem sada aktivno radimo, moći će se pratiti dnevna izvršenja svakog od navedenih zaposlenika, prema čemu ćemo moći u budućnosti mjeriti učinkovitost njihovog rada. Dakle, ponavljam, ja sam za navedeni portal, da on funkcionira, da on bude možda i podstreh zaposlenicima, ne samo grada Dubrovnika, nego i drugih jedinica lokalne samouprave, ali zašto se kriti pod tuđim imenom? Ako imaš primjedbu na zaposlenika grada Dubrovnika, pa izreci je svojim imenom, svojim prezimenom i svojim OIB-om. Stani iza onoga gdje nekog kritiziraš, jer ga kritiziraš da bi u budućnosti bio bolji, a ne da bi u budućnosti bio lošiji. Kakva je vaša za sad ocjena? Čega? Na tom stranici Ocijeni me, jel imate? Ja to uopće ne gledam i ponavljam, ne gledam iz razloga zato što sam vidio tamo kako i na koji način to funkcionira. Meni je jedan od gradskih vijećnika iz oporbe prvi dao ocjenu jedan. Dakle, to je jasno da u što se pretvorilo u jedan politički poligon ocjenjivanja umjesto u servis koji je trebao služiti da bi građani iskazali svoje nezadovoljstvo sa gradskom upravom. Dakle, ja to uopće smatram nevjerodostojnim i sigurno je da će građani konačni sud o mom radu reći nakon isteka mog četverogodišnjeg mandata jesam li zadovoljio ili nisam zadovoljio. Svojedobno ste rekli da se ne mislite kandidirati nakon 4 godine. Da, to sam rekao u trenucima promišljanja je li dobro ispuniti ili ne ispuniti ono što građani od tebe očekivaju. I dalje sam čvrstog stajališta da se neću kandidirati ako ne ispunim najmanje 80% programa kojeg sam obećao da ću ispuniti do kraja mog mandata. Ukoliko ispunim 80% programa, onda ću razmisliti o kandidaturi, odnosno onome što mogu ponuditi građanima grada Dubrovnika u nadolazećih 4 godine. Dakle, ja sam rekao da sam ja isključivo i jedino skoncentriran na ove 4 godine i da dam svoj maksimum onog što mogu i onog što znam u 4 godine mandata. A što će biti iza toga, vidjet ćemo. Ne bi imao obraza izići ispred naših sugrađana i kandidirati se, a ne ostvariti veliki dio programa kojeg sam obećao da ću ostvariti. Evo, uskoro će 1,5 godina od vašeg zasjedanja na mjesto čelne osobe grada Dubrovnika. Kako ste zadovoljni s ispunjenim obećanjima do sada? Pa, je li ide sve prema onomu što ste planirali? U istinu ide. Ide to. U većem omjeru ide. Negdje malo i zapinje. Ne mogu reći da sam u potpunosti zadovoljan. Kad bi to rekao, griješio bi i ne bi govorio istinu. Kad bi sebe ocjenio, dao bi neku 2+, 2, 2,5 do 3, ne bi više. Veću ocjenu dobio sigurno. Neki procesi moraju ići brže i efikasnije i čvršće. To je nešto što nedostaje, ali vjerujem da ćemo jedan dio segmenata sad još i dodatno preslagati, pa da će se onda i te neke stvari koje nedostaju ispuniti. Ono što je meni bilo iznimno važno po pitanju europskih fondova, uistinu, tu smo uzeli već sada velik novac, preko 50 milijuna kuna u samo 1 godinu dana, što je primjerice, uspoređujući godine prije, bilo 100-struko više, jer smo prije sve skupa uprihodili 0 kuna. Za nadolazeće razdoblje, evo do kraja godine, očekujemo još nekih 20 milijuna kuna. Znači, mi bi samo godinu mogli završiti skoro na 70 milijuna kuna europskih sredstava u jednoj proračunskoj godini. Nakon što smo osnovali upravni odjel za europske fondove i međunarodnu suradnju. Sad svi oni kritičari koji su bili protiv tog upravnog odjela jasno mogu vidjeti što nam je taj upravni odjel donio. Ono kao što mogu isto tako ocijeniti iznimno pozitivni je naš upravni odjel za izgradnju i upravljanje glavnim infrastrukturnim projektima grada Dubrovnika. Oni tamo radi sve skupa 6 inženjera, rade predano na svom poslu i vidimo sad velik broj građevinskih dozvola koji grad Dubrovnik kontinuirano dobiva i veliki broj projekata na kojim se radi, koji naravno objedinjuju sve ostale upravne odjele, oni šalju prema svojim zahtjevima. I sada vi vidite u biti kad pokrenete tu jednu veliku mašinu projekata i onda vidite koliko vam fali novca.
I to je ono što ja kažem da je moj najveći problem složiti proračun za 2019. godinu jer ću morati određivati prioritete. Što mi je važnije i gdje ulagati novce, nećemo moći sve. Dakle, morat ćemo gađati, tako da evo u ovoj godini vidite da imamo velike probleme sa oborinskom odvodnjom. U ovoj godini već za par dana počnemo oborinsku odvodnju Vukovarske ulice. To je jedan od glavnih kanala oborinske odvodnje. U idućoj godini planiramo riješiti kardinala Stepinca. To je onaj predio ispod, odnosno poviše hotela Kompas. Također u idućoj godini planiramo riješiti veliki dio Gruža, tako da na taj način evo, bi malo po malo rješavali i oborinsku odvodnju, a već sam spomenuo što se tiče vrtića i škola. Osim toga, evo, mi radimo aktivno na projektu nadogradnje vrtića u Mokošici, kojim bi se konačno stekli i uvjeti za razdvajanje ustanove dječji vrtići u tri ustanove, jer mi trenutno radimo, ne mogu reći nezakonito, ali ne radimo po propisima jer imamo previše djece u jednoj javnoj ustanovi dječji vrtić Dubrovnik i zakonski moramo razvojiti na tri dijela. Što se tiče POS-ovih stanova, kako ih zovemo, rekli ste da vam je najveći izazov za budućnost upravo rješavanje tog problema. Nedavno, evo, mogli smo vidjeti projekt kako će izgledati Solitudo. Mislite li da će za vašeg mandata to biti rješeno, gotovo? Pa za mog mandata će sigurno biti izgrađeni stanovi u Mokošici. Prva 43 stana po modelu POS, Dubrovački POS, prvo najam 10 godina pa onda otkup. A ovaj dio što se tiče Solituda, oni bi trebali biti pri kraju gradnje. Nisam siguran da će biti završeni, možda i hoće. Napravit ćemo sve da budu, ali ako ne budu završeni, onda će biti pri samom kraju gradnje ovih prvih 50 stanova u Solitudu. Napominjem da Solituda ide u tri faze, jer mi planiramo prvo izgraditi 50 stanova, pa 50 stanova i onda još ovaj ostatak do negdje do 140 ukupno stanova u Solitudu. I u Solitudu ide vrtić kojeg mi već sad projektiramo. Dakle, sigurno je da će ovih prvih 50 stanova u Solitudu biti evo, pri kraju gradnje, do kraja mandata, a ako se stvari dobro poslože, možda i završimo. Nikad ne znate sa građevinskom operativom, tu imamo veliki problem svi mi i činjenica da cijene luduju u gradu Dubrovniku, a onda i nemate dovoljni broj građevinskih radnika koji bi takve projekte mogli završavati sve u rokovima, ali mi ćemo učiniti evo, sve da bude gotovo na vrijeme i uistinu to je jedan od mojih najvećih obećanja. Ono što sam sebi stavio naravno za cilj je rješavanje stambenog zbrinjavanja izgradnjom stanova. Rekli smo gdje ih radimo. Drugi je dovođenje vode do svake obiteljske kuće. To je ključ. I treći je bio izgradnje veće najmanje 30% kanalizacijske mreže u odnosu na onih 70% koliko sada nedostaje. I tu smo već aktivno krenuli sa izgradnjom. Uskoro počnemo izgradnju kanalizacijske mreže Orašca. Započnemo izgradnju kanalizacijske mreže Mokošica. Što se tiče Lafita za Suđurađ, čekamo evropske fondove, prijavili smo se, čekamo odluku po tom pitanju. Tako da malo pomalo ćemo mi toga ipak napraviti dosta. Ja vjerujem da ćemo se ima s čime pohvaliti na kraju četiri godine. Hoće li to biti dovoljno? Ja ću vam odmah sad reći. Neće da mi neko da otprilike nekih milijardu kuna, onda bi to bilo otprilike dovoljno. Nikad nije dosta. Da. Najavili ste od sljedeće sezone da će biti dnevno u gradu svega dva kruzera. Tako je. Dakle, nisam ja tu neku uveo restrikciju. Dakle, to je sve ono što je rezultiralo dogovorima sa vodećom kruz agencijom, odnosno vodećom kruz korporacijom Klija, koja objedinjuje sve kompanije, kruz kompanije u jednu grupaciju. Sa njima smo to dogovorili i evo, malo pomalo se to usuglasilo. Još imamo probleme u nekim četvrcima, ali vjerujem da ćemo i to riješiti, tako da neće biti problema. Dakle, dva kruzera istovremeno, ne više od toga. To je bilo nešto što smo obećavali i do čega smo došli. Ono što je razlika, u 2019. godini ćemo imati svaki dan kruzer, što će biti iznimno zahtjevno za nas i za rad u gradu, odnosno operacije po pitanju prometa, jer nam promet predstavlja veliku glavobolju. Već sada sa svim ovim mjerilima koji smo uveli možemo reći da smo više manje riješili pitanje gužvi na Stradunu, gužvi na Pilama, ulasku Pila, Ploče i to. Toga ima, ali
Nema više one blokade pila, nema onih više slika negativnih koji su išli u svijet. Ali ono što nam je ostalo kao velika glavobolja je promet. I tu ćemo morati ići na nekakve dodatne restrikcije. Hoće li biti pitanje rješavanja buduće garaže koja bi trebala biti iza zgrade OTP-a u vlasništvu grada, odnosno sanitata, hoće li biti da ćemo tu garažu dati svim korisnicima, naravno, pa i gostima koji dolaze u grad, a da u potpunosti zabranimo ulazak u grad bilo kome osim lokalnom stanovništvu, možda će to biti jedan od smjerova u kojim ćemo krenuti. Ali evo, još uvijek radimo nekakve studije, radimo analize. Najveći problem nam je u biti pješački problem na pilama, gdje imamo uistinu velik broj pješaka, a onda dolazu i svi automobili, dolazu autobusi i onda tu nastaje jedan opći kaos u prometu kojeg se fizički osobno može riješiti putem prometnih redara, ali ni prometni redari ne mogu biti 24 sata na tom mjestu. Vidjeli smo da su neki naši sugrađani se bunili zašto ovo ljeto jedno vrijeme ne bi bili po pola sata, a mi moramo znati da ljudi rade na 40 stupnjeva i da mi imamo samo 6 zaposlenih prometnih redara. Raspisali smo natječaj za još 5, pa su nam se javila samo 4. Dakle, to je jasno što se tu događa. Nitko vidite da je dobro želi živiti u Dubrovniku. Da, jer niko se neće da javi na... Kome se ne radi, jel? Ma ne bi ja rekao da se nikome ne radi, nego vjerovatno na tržištu postoje bolji uvjeti. Naši prometni redari imaju plaću negdje do maksimum od 5000 kuna, što očito našim sugrađanima je premalo. I zato imamo evo i premali broj izvršitelja koji su se javili. Znači, od natječaja za 5 ljudi javilo se 4. Znamo da nam dvoje ljudi ove godine odlazi. Morat ćemo ponovno raspisati natječaj, a ti ljudi moraju završiti i policijsku akademiju, odnosno tečaj na policijskoj akademiji vezan za upravljanje prometom, tako da je sve vezano jedno za drugo. Bliži nam se sezona kiša. Naša voda je takva kakva je. Što ćemo s pročistačem, u kojoj to fazi? I hoće li on, kad bude gotov, uopće riješiti taj problem? Hoće. Riješit će u većini slučajeva sve naše probleme, osim u slučaju nekakvog ozbiljnog onečišćenja. Tada neće riješiti, ali u drugoj fazi, kad se izgradi druga faza pročistača, koju ćemo mi odmah početi raditi, jer smo paralelno već provukli cijevi za sve to skupa, onda bi riješilo i taj dio. Sigurno da je voda blago i da je voda bogatstvo i koliko je to blago i bogatstvo koje mi imamo, tek sada vidimo u trenucima kada uslijed velike kiša dođe do zamućenja vode, pa onda ljudi ne mogu pit vodu. Sve skupa je to nešto više od 30 dana godišnje, ali ipak značajno postavljalo se pitanje je li ima smisla ulagati u pročistač, iako je o odluci o tipu samog pročistača i financijskom okviru pročistača donijela bivša gradska uprava. Ja sam projekt naslijedio na 10% izvedenosti, ali odlučio sam da ćemo projekt dovesti do kraja, da jednostavno ljudi su izgubili previše strpljenje, da čekaju sa nas da poništimo cijeli natječaj, da raspišemo novu javnu nabavu, da odaberemo novog izvođača i tako da, evo, nekad se osjećam kao da sam projekt nosim na svojim leđima, koliko često boravi na području pročistača, koliko se često čujem sa izvođačima, požurivam ih. Mislim da smo sad evo pri samom kraju. Već se vidimo, naši sugrađani mogu to i vidjeti. Zgrada oblaže u kamen, unutra je sve završeno. Mislim da će se sad pustiti ovaj mokri rad pročistač. Spojena je Mokošica i Komolac, odnosno cijela rijeka Dubrovačka je spojena na pročistač. Prije nekih 2 tjedna, sada bi kroz ovaj tjedan trebao biti spojen i grad i onda će se pustiti sustav u mokri probni rad i iza toga bi pročistač trebao početi normalno funkcionirati i raditi. Unutar samog pročistača su napravljeni laboratoriji, oni su već i opremljeni. Tako da, evo, uistinu se radi još od par segmenata sitnih. Vjerujem da su ovo jedna od posljednjih kiša koja je izazvala ovo što je izazvala sa činjenicom da nismo mogli pit vodu. Siguran sam, evo, vrlo skoro vrijeme da ćemo konačno moći reći da smo završili taj jedan veliki, značajan infrastrukturni projekt kojeg smo, napominjem, zatekli na 10% sa brojnim problemima, izvođačem
koji nije uopće izvodio radove, sporovima, ma sa svim. Evo, a što nam je s Grabovicom? Što se tiče Grabovice, čuli smo nedavnu izjavu bivše direktorice Čistoće, koja je jedna od odgovornih osoba koja je smeće sa Grabovice odlagala van folije. Svojevoljno ili nesvojevoljno, u znanje ili neznanje, ali je to radila. Pa je onda vrlo neozbiljno od nje bilo da proziva ovu gradsku upravu da radi nešto što ne treba, obzirom da je ova gradska uprava pokrenula cijeli projekt sanacije Grabovice i zatvaranja Grabovice. Za sve to skupa smo dobili određena sredstva iz Fonda za zaštitu okoliša koje je ona bila izgubila. Istovremeno smo dobili građevinsku dozvolu za navedeni projekt i mi u idućoj godini krećemo prvo sa sanacijom Grabovice jer moramo sanirati sve ovo što su oni odložili van folije. To sve skupa trebamo sanirati, treba staviti novu foliju, treba krenuti prema zatvaranju Grabovice. Dakle, Grabovica znači, će sigurno... Znači tu je sad otpad i dalje van folije? Da, taj, kuda taj da otpad... Ta... oborinske vode, kudvu, je li nose dobre? Pa one se, dakle, ono što je naravno i Zavod za javno zdravstvo više puta istaknuo da je utjecaj Grabovice na Omblu iznimno mali. A zašto je on iznimno mali? Zato što se ta voda koja prođe kroz taj otpad procijedi više od 10.000 puta dok ne dođe do izvorišta Omble. I zbog toga je utjecaj Grabovice iznimno, iznimno mali na samo izvorište Omble. Ali ga ima. Ali ga ima, ima ga. Ono postoji, ponavljam, ne po život opasno jer se radi o iznimno malom utjecaju. Dobro, u sljedećoj godini bi to trebalo biti riješeno. U sljedećoj godini mi krećemo prema zatvaranju Grabovice. To je jedino naše rješenje. Istovremeno, dakle, radimo sanaciju Grabovice i radimo proces zatvaranja navedenog odlagališta. Ukupno u proračunu za iduću godinu za samo sanaciju Grabovice osigurali smo 10.400.000 kuna u idućoj godini i još dodatnih 10 miliona u godini iza u ono 2020. Dakle, značajna sredstva će se uložiti u sanaciju i zatvaranje Grabovice, a onda se sukladno uputama Ministarstva zaštite okoliša okrećemo prema drugom odlagalištu jer teško je zavjerovati da će županija završiti projekt Centra gospodarenja otpadom u tom roku, dok mi to sve skupa saniramo i završimo. Jeste li čuli, vjerujem da je došla do vas informacija, kako se bivši gradonačelnik želi nametnuti na mjestu novog predsjednika SDP-a u Dubrovniku? Ha, čujte. Mislim, kuloarske priče, ali evo, da vidimo vaše mišljenje o tome. Pa moje mišljenje je da se radi o osobi koja je počinila jedno kazneno djelo zbog kojega je pravomoćno osuđena, zbog osobi koja vidno izbjegava suđenje u slučaju Revelin, lažno tamo se predstavljajući da preskače joj srce, a istovremeno putuje u Rusiju na nogometnu utakmicu. Rekao je da mu je bilo bolje. Da, vjerovatno nogomet kod njega ne izaziva veliko uzbuđenje, pa onda nije ga bilo strah za srce. Uistinu, grad Dubrovnik je oštećena strana u slučaju Revelina, izgubio je značajne novce. Zbog čega, zbog koga, to suđenje treba dokazati. Ukoliko je gospodin Vlahušić ispravan, onda bi trebao poći na suđenje i on sam, ako želi se baviti politikom u budućnosti, izići pred suca, izići pred javnost i objasniti po čemu je on to ispravan. Čuo sam da se želi kandidirati za predsjednika SDP-a, obzirom da je on imao širok diskurs ponašanja o činjenice da je jedno vrijeme htio ući u Hrvatsku demokratsku zajednicu, pa iza toga je ušao u Hrvatsku HSLS, pa je nakon toga pošao u Libru, pa iza Libre pošao u HNS, ne znam ili negdje još u međuvremenu bio, pa sada da postane predsjednik SDP-a, uistinu on ima taj put s desna na lijevu velik, ali očito njemu ideologija ne predstavlja ništa. Ja se samo... Čuli ste uglavnom da on to ili pa bile su nekakve kuloarske priče, ali ko će vjerovati kuloarima? Ja oni, nemam se kad baviti s tim. Naravno, evo, meni je žao što gospodin Vlahušić sada kad se okrene za sebe i za njega ipak 8 godina na mjestu gradonačelnika grada Dubrovnika i kad se okrene za sebe i kad uzme nekakvu retrospektivu svega onoga što je napravio, može reći nisam ništa napravio.
Dakle, za njega nema ni jedan veliki kapitalni infrastrukturni projekt, ni jedna ozbiljna priča, ništa. Nije uspio, evo, niti vodu na Gornja Sela donijeti do kraja. Mi taj proces moramo završiti i donijeti vodu do svake kuće. Što se tiče kanalizacijske mreže, ništa nije napravio. Što se tiče izgradnje nove škole, ništa. Nijedan novi vrtić, samo je uzimo prostore u najam i prilagođavao ih kao vrtiću da ne bi li upisao svu djecu. Nije iskoristio ni jednu lipu evropskih fondova, dakle ne može se ni s tim pohvaliti. Uistinu čovjek, evo, vrati se 8 godina iza sebe i pogleda ništa. Dakle, grad Dubrovnik nije za vrijeme njegovog mandata dobio apsolutno ništa. To možda nekome zvuči ružno, sigurno neki ljudi koji podupiru gospodina Vlahušića će se ljutiti na ovo što ja govorim, ali ja govorim samo istinu. Evo, ja znam u kakvom sam stanju našao grad Dubrovnik, znam u kakvom sam stanju našao sustav upravljanja u gradu Dubrovniku, tako da je to sve skupa bilo jako, jako loše. HNS je, eto, stranka o kojoj manje više u ovom kontekstu govorimo. Kako se vi nosite s HNS-om? U smislu da je koaliranje na razini države HDZ-a i HNS-a evidentno, naravno, ali u Dubrovniku to baš i nije tako. Jel imate problema? Nemam ja s nikim problema. Ja uistinu mislim da kad netko radi svoj posao, onda nema nikakvih problema. Mislim, primjer je činjenica da direktor Fonda za zaštitu okoliša je HNS-ovac, ministar Predrag Štromar je HNS-ovac. Nedavno kad smo potpisali ugovore za energetsku obnovu dvije škole i dva vrtića, onda su oni rekli da je grad Dubrovnik primjer dobrog i uspješnog grada koji se pokrenuo i koji koristi značajna sredstva evropskih fondova i ministarstva graditeljstva kako bi energetski obnavljao svoje škole. Dali su primjer Lapada gdje imamo preko 12 milijuna kuna investiciju u energetsku obnovu navedene škole. Evo sada i primjer svih ovih škola i kad vas HNS-ovci pohvale, onda uistinu znate da ste odradili dobar posao. Dakle, ja tu ne razmišljam o tome tko je s kim, tko je kako i što radi, nego je činjenica je kakvi su ljudi na pozicijama. I uistinu, evo, sa ova dva gospodina i direktorom Fonda za zaštitu okoliša i potpredsjednikom vlade, ministar graditeljstva, gospodinom Predragom Štromarom, imam dobru i pozitivnu suradnju i realizirali smo neke projekte. Vjerujem da ćemo u budućnosti realizirati još neke. Također bih spomenuo i dobru suradnju i sa ministricom Divjak. Dakle, mi smo surađivali na nekoliko projekata. Isto tako, bez ikakvih problema, sve skupa je to funkcionirano. Osim ugostitelja, u zadnje vrijeme eto, imate određene mjere koje njima nisu povolji, ali ušli ste nedavno i u sukob s taksistima, to što ste odgovorili Uberu. Kako će to biti dogodine? Pa to je nešto što nije previše u našoj moći, nažalost. Ja se nadam i borim se da se vrati u našu moć kako bi mi ograničili broj izvršitelja autotaksi usluga na području grada Dubrovnika, jer to je jedino rješenje za grad Dubrovnik. Ne postoji drugo rješenje. Jeste li možda jeste li možda razmišljali na način da se stavi jedan ultimatum, ako se to uopće tako može reći, da isključivo budu vozači ljudi koji žive u Dubrovniku, imaju tu prebivalište? Pa onda će se doći veliki priljev novih stanovnika u grad Dubrovnik, pa će grad Dubrovnik zabilježiti veliki demografski prirast. Nisam o tome razmišljao. Ja mislim da je ipak potrebno uvesti limite i da ti limiti moraju doći do maksimalnog broja od 400 izvršitelja, više od toga ne. Zašto kažem 400? Mi smo do sada imali 280, do 400 možemo podnijeti, a sve više od toga stvara veliki kaos na ulicama. Mi vidimo kad imamo 1200 taksi izvršitelja što se događa. Žao mi je što je Uber tako odgovorio, ali naravno njima je u fokusu novac kao primarni motiv i to je razumljivo, a gradu Dubrovniku nije u fokusu novac kao primarni motiv, već je u fokusu život naših sugrađana koji bi trebao biti normalan i u trenutku turističke sezone, ali i van turističke sezone. I za kraj, bira se novi ravnatelj, ravnateljica osnovne škole Lapad. Je li postoji više kandidata ili imamo samo jednu? Dakle, što se tiče osnovne škole Lapad ili bilo koje druge škole, ja tu se ne miješam.
tu je vrlo kompliciran sam proces izbora ravnatelja i znam ukoliko postojeća ravnateljica ima podršku unutar kolektiva, dakle unutar svojih zaposlenika i unutar roditelja, onda je gotovo nemoguće da se promijeni. Kakvi su tu odnosi snaga, ne znam. Evo, imali smo slučaj u Orašcu, došla je nova ravnateljica, ali se zato trebali steći svi preduvjeti koji sam prethodno naveo. Tu grad Dubrovnik kao jedinica lokalne samouprave nema većinu i mi nemamo dovoljan broj ljudi da bi mi mogli reći ok, neće biti ta ravnateljica, ali onda moramo to i objasniti iz kojih razloga, nego će biti netko drugi. Dakle, u slučaju osnovne škole Lapad, takvih, ali i u drugih slučaja drugih škola nemamo poluga. Evo, nek pobjedi najbolji, uvjeti su jasni kakav ravnatelj treba biti, što on treba raditi, obzirom da je osnovna škola Lapad jedna od najvećih škola u gradu Dubrovniku i kao takva iznimno zahtjevna. Ja uistinu očekujem da će se izabrati najbolja moguća osoba. Bliži nam se zimski festival, ali hoće li kućice po istom broju biti na Stradunu, bit će li ih više, na drugim lokacijama manje? Dakle, što se tiče zimskog festivala, bit će par kućica više. Na samom Stradunu? Bit će i na Stradunu, bit će i na Gundurićevoj Poljani. I tako bit će kroz cijeli grad praktički kućica. Vjerujem da će ovogodišnji program zimskog festivala biti dobro prepoznat, još kako bi nas malo i vrijeme pogledalo, pa da bude suprotno onome što smo imali prošle godine. Dakle, prošle godine smo imali jedan od najkišovitijih prosinaca uopće zabilježenih. Nadamo se da to neće biti ove godine, jer naravno vrijeme je jedan od osnovnih preduvjeta da programi se uspješno i održe. Evo, prošle godine nas je pustilo vrijeme praktički za Božić, odnosno za Badnji dan i za Staru godinu. Sve drugo je bila u 90% slučajeva kiša. Čak i unatoč toj silnoj kiši koja je bila, ljudi su dolazili na Stradun, bili na koncertima, ali naravno ne u onoj mjeri u kojem bi bili da je bilo lijepo vrijeme. Tako da se nadamo i lijepom vremenu, a program je uistinu bogat sa svim mogućim pjevačima, top pjevačima sa hrvatske glazbene scene, tako da ja vjerujem da će naši ljudi uistinu uživati. Hvala vam lijepo. Hvala vam. Evo, dragi naši, došli smo do kraja. Svakako vidimo se za tjedan dana. Ostanite i dalje uz nas. Laka vam noć.